te Belinda Bedekovic i nova je suradnica turbopopularnog kazahstanskog novinara Borata, čime je zaslužila njegovu pozornost, otkriva vam Željka Sablić. Ona je najbrži prst pop glazbe na remote klavijaturama. Ona je Zagrepčanka Belinda Bedekovic i netom se vratila iz Hollywooda gdje je snimila spot sa Sašom Baronom Cohenom, alias Ali MGM ili Boratom, kazahstanskim novinarom. Od sada više ne vrijedi ona kako Frankie ide u Hollywood. Ona mu ovoga puta ide Belinda, a Borat joj stvorio ambijent kakav je vidio na njenom spotu. Ja kažem da je u biti prst sudbine, jer je on slučajno došao do mene, naime surfao je po internetu i nekako je slučajno nabasao na moju web stranicu gdje je vidio spot za moju pjesmu Tornado. Sudbina je u tome imala svoje prste, tim više što nikome nije bilo jasno kako je Borat došao baš do Belindine web stranice, a Belinda ga je na početku čak i odbijala. Naime, prvi puta kad me njegova ekipa kontaktirala, ja u biti nisam znala ko je to. Dok nisam slučajno jednog dana, ne znam, u nekom listu, u novinama, pročitala Sacha Baron Cohen i onda sam u stvari vidjela da je to Ali G. Ja ih poznati kod nas kao Ali G. Onda jo, rekao, Bože, pa to Ali G, ja njegovu pornozijam, jel, a kakva je to šansa? Nakon gotovo godinu dana čekanja radne dozvole, Belindi su Borat i njegova ekipa platili kartu i smještaj, te je odveli preko velike bare. A onda je Belinda bila tretirana poput prave zvijezde. Vozila sam se u limuzini, odsjela u jednom od najskupih hotela na svijetu, Hat, West Hollywood. Ekipa je bila predivna, ti ljudi kako su me dočekali, kako su me primili, to je stvarno nešto fenomenalno. Svi su brinuli oko mene, mazili me. Pazili, u studiju me dočekala moja garderoba, soba sa šampancem, voćem, pićem, mislim stvarno nešto fenomenalno. Ova profesorica glazbenog odgoja nikada nije radila u struci, a glazbom se bavi još od treće godine života. Spot se zove, odnosno pjesma se zove You Be My Wife, koju je napisao njegov brat, Eran Baron Cohen, i koju mi zajedno u jednom segmentu izvodimo na klavijaturama. Znači to je u biti jedan razgovor, ljubavni razgovor, malo romantičan, malo strastven, gdje mi jedno sa drugim na remote keyboardu razgovaramo. O Boratu Belinda kaže kako je jako ljubazan, ali nije duhovit koliko je očekivala. Između ostalog razgovarali su i o Hrvatskoj. On je čuo za Dubrovnik, vjerojatno zbog toga što mnogi glumci dolaze u Dubrovnik. I tako ja sam mu pričala o Zagrebu, kako Zagreb ima veliku povijest, znači, jel? I tako, i pozvala se ga u Hrvatsku i obećuje da će doći. Iako nije željela otkriti iznos koji je dobila za snimanje spota, rekla je kako će novac utrošiti na nove instrumente. No suradnja Belinda i Borata nije gotova. Naime, Belinda bi krajem ovog mjeseca trebala otići na službenu europsku premijeru njegova novog filma, i to u London. Jeste li spremni na navalu obožavatelja jednako kao i novinara? Da, pa spremna sam na to sve, jedino ne znam kako ću u štiklama preko crvenog tepiha, jer loše hodam. Evo, sjedim sasvim dobro u štiklama, ali hodam jako loše. Nakon ove suradnje, Belindin život nikada više neće biti isti. Iako će i dalje nastupati uglavnom po inozemstvu, traži novog menadžera. Sigurni smo da će nakon ovakvog uspjeha ponude pljuštati sa svih strana.